U pulskoj zajednici Italijana Circolo u organizaciji Sveučilišta Jurija Dobrila održana je završna konferencija projekta Erasmus+, skraćenog naziva Kakao, na kojoj su predstavljeni rezultati projekta te održane zanimljive radionice. Projekt Kakao predstavlja inovativan pristup odgoju i obrazovanju djece predškolske i rane školske dobi. Konkretno u ovom projektu radi se o spajanju biologije i glazbe kao umjetnosti i alata kroz koji djeca stječu neka osnovna znanja o biološkim pojmovima. U ovom projektu to je biologija, danas sutra to može biti bilo nešto drugo. Znači ideja je da sveučilište uvodi nove koncepte učenja, nove inovativne obrazovne sadržaje, da educiramo naše djelatnike na koji način se prate trendovi diljem Europe, ali diljem svijeta i samim time i našim kolegama u vrtićima pružamo nove mogućnosti. Kako bi produbio i diverzificirao ključne vještine, znanja i stavove predškolskih odgajatelja u Europi i šire, projekt Kakao okuplja istraživače biologije i glazbe, umjetnike, odgojitelje i stručnjake za učenje potpomognutom tehnologijom iz 5 europskih zemalja, kako bi zajedno kreirali jedinstveni program predškolskog ranog školskog učenja koji spaja staničnu biologiju, glazbu, ples i vizualnu umjetnost. Mi jako dobro znamo koliko su pozitivni učinci bavljenja glazbom, sviranja instrumenata. Vrlo često mi kažemo koliko jezika znaš, toliko vrijediš. Mi bi vrlo lako mogli reći koliko instrumenata sviraš, toliko vrijediš. Pogotovo se to odnosi na mlađu dob. Tada bavljenje instrumentom, znači koordinacija, motorika, slušanje, predviđanje, improvizacija, pažnja, nevjerojatno obogaćuje mozak u smislu neuroplastičnosti, u smislu sposobnosti mozga da zapravo pohranjuje nove informacije. Bavljenje glazbom u ranijoj dobi pomaže nam kasnije da i u matematici budemo puno bolji, ističe znanstvenica Bernard. Projekt se provodio u 3 dječja vrtića, Zagrebu, Poljskoj i Italiji, a interes za njegovo uvođenje pokazuje i jedan pulski vrtić. Želja nam je da ovo zaista bude održiv projekt i da sadržaji koji smo razvili budu implementirani u pulske vrtiće. Konferenciju su svojim nastupom uveličali mališani predškolske skupine pulskog dječjeg vrtića Mali svijet.